Baletnim koracima započela je skromna, ali jako značajna manifestacija organizovana u čast udruženju roditelja i prijatelja osoba sa posebnim potrebama Sunce Mostar, kojima je balet škola Arabesk uručila i novčanu pomoć. Prikupljanje pomoći trajalo je 2 mjeseca. Značajno nam je djecu, naš nukleus društva, odgajati u tom duhu da osoba i djece koja su zdrava, koja su lijepa, koja se mogu igrati, koja mogu skakati, postoje i druga djeca, postoje i druge osobe koje su upućene na pomoć kako fizičku, tako i materijalnu. Ova udruga nema potporu grada, nego živi od donacija. Utoliko nam je to srcu bliže. Osim što se sreća mogla vidjeti na licima onih iz udruženja Sunce, svoje zadovoljstvo pokazali su i roditelji čija su djeca članice baletne škole Arabesk. Razlog je podizanje svijesti i važnost pomaganja drugim. I naša djeca su se stvarno veselila ovom danu, da će nekome nešto pokloniti, da će plesati za djecu koja ne mogu tako kao što oni mogu. I ovo je stvarno jedna tako predivna manifestacija. Ja bih stvarno volila da ovo pređe u jedan tradicionalni događaj koji će svakako napraviti veselje i djeci koja to dobijaju, ali mislim da je veće veselje našoj djeci koja u stvari vide da nešto mogu dati. Finansiramo se kroz donacije i projekte i svaka pomoć je dobro došla. Tako da svaka manifestacija, svako okupljanje, druženje sa humanitarnim karakterom nama je velika pomoć i velika podrška. Ali je mnogo veća podrška razvoj svijesti, da ova mala dječica shvate da postoje osobe sa invaliditetom, da su one tu i da ih jednostavno trebaju prihvatiti onakve kakve jesu, da ne treba okrenuti glavu i zatvoriti oči. Jednostavno prihvatite i budite tu, to je to. Inače, Udruženje roditelja i prijatelja osoba sa posebnim potrebama Sunce je nevladina organizacija regionalnog karaktera koja radi na rješavanju problema osoba sa poteškoćama u razvoju i njihovih porodica, kako kroz zakonsku regulativu, tako i svim drugim oblastima života.